Dobroveče. Sutra Bosnu i Hercegovinu očekuje promjena vremena. Uticaj ciklone sutra će biti osjetan nad većim dijelom zemlje. Ipak, Hercegovinu će ona zaobići. U istočnoj i centralnoj Bosni drastičan pad temperatura. Snijeg će zabijeliti ne samo visine, već i nizine. U jutarnjim satima temperatura će ići blago ispod nule, a dnevne će se kretati od 2 u Bugojnu i Sarajevu do 6 u Zvorniku. U Sembiri i Posavini snijeg u većini gradova. Susnježica u Tuzli, dok će sunčana i suha razdoblja dominirati u Bijeljini. Puhaće sjeverni vjetar, što će doprinijeti osjećaju svježine. Na zapadu i sjeverozapadu mogući su olujni udari bure, pa preporučujemo oprez. Stabilno u većini gradova, uz blagi porast temperature do 7 u Velikoj Kladuši i Prijedoru. Kako idemo ka jugu, tako i uticaj ciklone slabiji. U Hercegovini će preovladavati pretežno sunčano vrijeme za razliku od ostatka zemlje. Na ovom području temperature raznolike od -1 u Gacku do 10 u Neumu, koji će ujedno sutra biti najtopliji grad. U Hrvatskoj narednih dana će doći do potpunog razvedravanja, temperature u porastu. U Srbiji uglavnom stabilno i vedro. Padavine su moguće samo u Kragujevcu i Nišu. Sunčano i u regiji. Padavine u vidu snijega sutra su moguće u Skoplju. Toliko o vremenu. Hvala vam na pažnji. Doviđenja.